gledatelji, dobar vam dan, ja sam Alan Alman, a evo, počinju vijesti. Scene koje upravo gledate samo su početak krvavog dana u Idlewoodu. Još jednog krvavog dana, bolje rečeno. Pucnjava koja se jutros dogodila započeta je od strane nepoznatih individualaca muškoga spola koji su na svojim motorima pobjegli nakon krvavog pohoda. Iza svog krvavog pohoda nisu ostali bez žrtava. Naime, žrtva je bio jedan nesretni mladić kojemu su brojni okupljeni svjedoci pokušali pomoći. Nažalost, za pomoć više nije bilo vremena, pa je nesretni mladić iskrvario na asfaltu Idlewooda. Tu užasima još uvijek nije kraj. Horor se nastavlja novom pucnjavom iz vatrenog oružja u kojoj je ozlijeđeno mnoštvo što muških što ženskih osoba, a metkom je okrznuta i naša novinarka Sarah Mitchell. Krvavi dan i pohod na Idlewood i ovaj krvavi kvart završava se brawlom, odnosno fizičkim sukobom između dvije skupine Afroamerikanaca u dobi između 18 i 25 godina. Scene koje vidite vrlo su uznemirujuće, pa preporučamo da ih ne dopuštate i ne puštate osobama mlađima od 18 godina. Za novu vladu ostaje samo pitanje kako i kada će se problemi koji se svakodnevno događaju u Idlewoodu konačno riješiti i da li će ikada ovaj kvart kao i cijeli Los Santos biti mirno mjesto popraćeno veseljem, zabavom i harmonijom. Već jednog viđenog mandata Samantha Blackburn ponovo se mandat ponavlja. Dama opet vlada Los Santosom. Predstavnik skupštine Bill Connolly danas je gostovao u Los Santos Politicus emisiji live u Los Santos News Studio, gdje je sa radošću najavio novu skupštinu za koju, kako kaže, donosi velike promjene i velike nove stvari. Tvrdi da će doći do bojkota od strane Tristana Čempena i njegovih pristaša, ali odgovor sa druge strane nismo dobili. Skupština će se održavati danas u 21 sat. Koje upravo gledate su scene novih prostorija vlade Los Santosa, koje nam je Bill Connolly sa oduševljenjem predstavio u našoj emisiji. Naime, između normalnih i obveznih ureda, ova prostorija ima i sudnicu i, kao što vidite, salu za sastanke gdje će se održati sjednica vlade u 21 sat. Pratite naš prijenos live na kanalu Los Santos TV-a. Pucnjave i politike idemo na nešto sretnju vijest. Naime, u Los Santosu se otvorio novi restoran New Life. New Life je restoran preko puta policijske stanice kojeg je otvorio Rocker, za kojeg se još uvijek nažalost ne zna, no možete njegove skillove upoznati večeras sa početkom u 8 sati, gdje će vam u novom restoranu na prekrasnoj terasi biti poslužena večera uz ugodan muzički ambijent. Svakako se ovaj restoran isplati posjetiti. Sa lošim vijestima smo počeli, no eto, sa nešto veselijima završili. Za vas je današnji vijesti pripremio Alan Alman. Svakako vas pozivam da bacite oko na sport i vrijeme koje donosi Zane u dnevnim novinama. Toliko za sada i doviđenja.